Gospina poruka, 25. veljače 2022. godine. Gospa je prenijela svoju poruku svijetu preko vidjelice Marije Pavlović Luneti. Draga djeco, s vama sam i molimo zajedno. Pomozite mi dječice molitvom da Satana ne prevlada. Njegova moć smrti, mržnje i straha pohodila je zemlju. Zato dječice vrate se Bogu i molitvi, postu i odricanju. Za sve one koji su pogaženi, siromašni i nemaju glasa u ovom svijetu bez Boga. Dječice, ako se ne vratite Bogu i njegovim zapovjedima, nemate budućnosti. Zato je mene poslao vama da vas vodim. Hvala vam što ste se odazvali mome pozivu.